Imamo ovdje preparirani primjerak četnika koji je ulovljen negdje 1989. godine na području Like. Dakle, što bi valjalo na početku reći o četnicima? Kao prvo, valjalo bi razlučiti dvije vrste četnika koji obitavaju na našim prostorima. Na prostoru Jugoslavije, zatim, a i šire, ima ih na svim kontinentima. Dakle, što? Osnovnu vrstu četnik dijelimo na dvije vrste. To su četnik bezlaki ili Atrichosis congenita, koji se dalje dijeli na Atrichosis congenita major i Atrichosis congenita minor, dakle na veliku vrstu i malu vrstu jednog te istog četnika. Dalje ga dijelimo na četnika dlakavog, Hyperatrichosis congenita rex, to je dlakavi kraljevski četnik, i na Hyperatrichosis congenita lobotoma. To je ovako četnik koji pomalo izumire jer nije u stanju se prilagoditi svojoj okolini. Dakle, ali prije toga bi valjalo spomenuti da su četnici u stvari iz porodice Mammalije vulgaris, to jest sisavaca običnih. Roda je Carnivora lobotoma, dakle mesožderi, svejedi, a vrsta je Opuntia vispera ex vidi. A što bi još trebalo reći? Trebalo bi reći koji su dijelovi četnika. Glava sa šubarom. Glava sa šubarom ili Regiones capitis hybridus kaunda je oveća. Veća je recimo od glave njemačkog ovčara, ali je ipak manja od glave bernardinca, otprilike kao glava teleta dvomjesečnog. Dakle, što imamo? Glava sa šubarom Regiones capitis hybridus kaunda. Imamo, dijelovi šubare su sljedeći. Možete zapisati, slobodno vi zapišite. Mislim, to ja znam, to je zbog vas. Kokarda, ili Cocardus rex, kraljevska kokarda, koja se nalazi u središnjem predjelu odlačja, koje pokriva cijeli Regiones capitus, a odlačje je Trichinome negri, crno odlačje, koje mu pokriva glavu. Kad smo već kod glave, dijelove glave znate isto su kao i kod ostalih primata, ali s jednom razlikom da središnji ganglijski čvor je prirepljen jednom malom papilom za kalotu cubita latellaris. Zatim živčani ogranak vodi po kaloti i dolazi do memorandum sevistra, to jest malog, kao kod ljudi mali mozak koji upravlja njegovim kretnjama i radnjama. I dalje odlazi u moždinu, i završava na izlučnom otvoru. Što još reći općenito o četnicima? Čime se hrane? Što rade? Gdje su došli? Otkud sam ja? Kako to da se to radi? Hrane se najčešće sitnim sisavcima, mladim pticama, ali znaju napraviti krupniju divljač, stoku, ali češće u grupama od po 100 do 200 jedinki u jednom čoporu. Obično u čoporima prelazi po nekoliko stotina milja, u čoporima od 500 do 1000 jedinki, prije je bilo i puno više, ali prelazi po nekoliko stotina milja u potrazi za hranu, a obilježava svoj teritorij kamenjem na cesti, borovima, zatim raznim materijalima, pa čak i ostacima vozila koji su ljudi bacili, zatim nekakvim drugim većim predmetima koji bi dali do znanja suplemeniku, neprijatelju da ne može preći na njegov teritorij. A kako za četnike, naravno, ne postoje granice koje su ljudi napravili, tako on često prelazi granice i dolazi u sukobe sa čovjekom kojemu pričinjava velike štete na usjevima, vinogradima i svojim branama ometa cestovni saobraćaj, zatim željeznički saobraćaj, pa čak i zračni saobraćaj. Ali s obzirom na razvoj civilizacije i neumoljiv progres cijelog čovječanstva, ovaj stvor je osuđen na brzo izumiranje. Dakle, ovaj suvereni gospodar šuma i vrleti
doživjet će sudbinu mnogih drugih vrsta koje je čovjek uspio uništiti svojim neodgovornim ponašanjem. Eto, vidjeli ste na šta liči jedan